Dragi prijatelji i ljubitelji umjetnosti, želim prije svega da kažem da smo Irvin i ja bili komšije u Beranu i da znam da je morao da se bori da ne krene putem umjetnika, jer je odrastao uz roditelje, rođake i poznanike cvikara. Na sreću likovne publike i ljudi koji cijene cvikarstvo, on se na najbolji način ipak predao magiji boja i platna, stvarajući svoje uzbudljive i jedinstvene svjetove. Ono što naše Irvina povezuje sa svim ovozemaljskim slikarima koji su nikada stvarali, jesu večita potraga kroz boje, obrise, oblike i teme. Mašan je nalik na san koji vidimo na njegovim platnima. Juče su to bili pejzaži oslikani sa puno strasti, danas je to tajnoviti i bajkoviti podvodni svijet. A šta će ga uzbuditi i inspirisati sutra, siguran sam da li sam Irvin to ne zna. Zadovoljstvo je naše i svih ljubitelja umjetnosti da saznajemo, prateći njegov rad, o čemu to sanja, na kakva čudna i zanosna putovanja želi da nas povede svojim slikama. Šta to želi da nam saopšti svojim bojama i prizorima, o kako je nam ljepoti govori. Irvin zasigurno postaje jedan od naših vodiča na sva ona začudna mjesta koja nas nadahnju. Jer kako je govorio francuski romanopisac Marcel Proust, zahvaljujući umjetnosti, umjesto da vidimo jedan jedini svijet, ovaj naš, mi vidimo kako se on umnožava, pa koliko ima originalnih umjetnika, toliko nam svjetova stoji na raspolaganju. Zahvaljujući Irvinovim slikama i mi vidimo više. Proglašavam izložbu otvorenu. Hvala.